U mjesnoj zajednici Miričina volonteri osnovne škole Miričina i udruženja građana Sloga počeli su sa čišćenjem i revitalizacijom prostora oko željezničke stanice. Ovaj prostor je do sada bio zapušten, prepun otpada sa polusrušenom zgradom željezničke stanice. Volonteri iz Miričine odlučili su ovu površinu očistiti i od nje načiniti okupljalište mladih sa nizom sadržaja. Prostor oko stanice bio je stjecište svih zaraznih bolesti, puno ambrozije, puno smeća i tako dalje, ali evo danas očekujemo da ćemo na jedan kvalitetan način uspjeti da to vratimo prvobitno stanje, da bude jednostavno prostor na kome će se moći i družiti, igrati i zabavljati. Zajedno sa volonterima osnovne škole na prostoru oko željezničke stanice rade i volonteri udruženja građana Sloga. Udruženje građana Miričina djeluje na području Miričine i Rašljeve. Brine se o bolesnim, retardiranim, starim osobama, a također i ovim naši čistoći i higijeni sela. Pa u dogovoru sa željeznicom BH mi smo se dogovorili danas samo da pokušamo oboriti staru šupu. Stari dio stanice ostaje do daljnjega. Navodno nisu riješeni imovinski odnosi na nivou federacije. Ali eto, čim se nam ukaže prilika, mi ćemo i kad je u pitanju stanica i nju očistiti i dotjerati u normalno stanje. U svim budućim varijantama ovaj prostor će biti u punoj funkciji građana i kao uređen prostor za putnike koji koriste voz, kojih je istina danas zanemarljivo malo, ali i kao svojevrsni centar života sela, što je to nekada i bio.